I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan review. Danas ćemo opet otpakivati jedan proizvod od Gearbesta. Ovdje se nalazi punjač za, kako da kažem, telefon. Punjač za telefon koji se ono uključi u auto, gdje stoji ono za cigaru. I znači sada ćemo mi ovo otvoriti. I evo vidite, unutra se nalazi ovaj papir što uvijek dođe, znači to je kao neka potvrda da su poslali, tako je to. I punjač, ovaj punjač, možete svi vidjeti kako izgleda. Evo, eto sada ćemo mi ovo otvoriti. E, tu je to, ja mislim. Samo da skontam kako se ovo otvara. Aha, evo ovako. Evo vidite. Vidite kako izgleda. Šta kaže ovdje. Micro auto charger 12 volti, znači, a on šalje 1 amper, znači što je dovoljno za punjenje za auto. Mislim za telefon. I ubaci se kao ovaj USB kabel. Evo sad ću ja nađem, samo da skontam gdje sam ostavio punjač. Aha. Evo sad da vam pokažem, da skinem ovaj kabel, da vidite kako to izgleda. Evo znači, sada se uključi on ovdje. I evo vidite. Sada ovaj kabel ovako dođe, evo ubaci se u telefon, ovo u auto i telefon se puni. I ljudi, to bi bilo to, hvala vam na gledanju, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada pozdrav!